Podružnica HKD Napredak u Vitezu spada među aktivnije podružnice tog društva. Kroz godinu organizira različita kulturna događanja, a poznati su i njihovi tradicionalni koncerti povodom uskrsnih blagdana, patrona župe, Svetog Juraja i Dana općine. No zbog pandemije koronavirusom svi su oni otkazani. Nakon dužeg vremena pod epidemiološkim mjerama, na radost i članova i domaće publike, završni koncert društva pred ljetnu stanku održan je u tamošnjem Hrvatskom domu. Mi smo čak organizirali koncert na taj način da smo tražili potvrdu dolaska, tako da možemo kontrolirati broj ljudi koji će nas doći večeras. Napredak u Vitezu ima svojih 6 sekcija. Sve osim mažoretkinja nastupile su na sinoćnjem koncertu. Premijerno predstavio se i ženski vokalno-instrumentalni sastav. Folklorna sekcija djeluje kroz 4 skupine, a okuplja više od 100 djevojčica i dječaka. Ja sam Katarina Nevistić, imam 13 godina i folklorom se bavim više od 5 godina i eto, nakon dužeg vremena ponovno imamo nastupe. Obilazimo po čitavoj Bosni i Hercegovini, nastupamo. Mi, a starija grupa ide i van države. Pa najviše mi je falo društvo i moji prijatelji ovdje. Ja sam Eugen Žabić, treniram više od godinu. Voliš li ti, Eugene, folklor? Kako to da si ti zavolio? Pa eto, na prvi pogled mi se nije sviđalo, ali eto, uspio sam malo uz... I sve sam skoro nešto i naučio i... A kakva je to nošnja na tebe? Otkud to? Pa narodna. Aha. To je naš običaj. Voliš ti te narodne običaje? Pa prvi put nosim je i... Eto, pa dobre su. I oni stariji s radošću su dočekali nastup i susret s publikom. Da nije korone, dvorana Hrvatskog doma u Vitezu sinoć bi bila znatno punija. U zadnje vrijeme, kako je počela ova koronavirus, nismo imali nekakvi nastupa. Sve to bilo nešto u domaćoj izvedbi u našem domu. Malo smo se sastali kako ko mogu, ali uglavnom nije bilo neke aktivnosti. Što mislite, hoće li ova epidemiološka situacija vam omogućiti možda nastupe i da bude kao nekad? Pa, svi to očekujemo, mi bi to volili jer nama nedostaje, mi koji to radimo u ovoj mojoj pjevačkoj skupini, svi to dobro volimo i poželili smo se ti nastupa i narod to voli, ali eto šta ćeš, protiv sile više ne možemo. Gospodin Kupreško, će ovo vam nedostajalo u ova 2-3 mjeseca ove korone? Pa ja mislim da svim kulturnim djelatnicima je to itekako nedostajalo. Nama pogotovo, jer smo mi, vi kad uzmete, mi imamo oko 100 događaja koje organiziramo, prosječno 100. To vam dođe, dakle, svaka 3-4 dana nekakav događaj. Veliki je to posao, velika odgovornost, puno posla i organizacijski ovako onako. Međutim, sa ovim što nam se dogodilo sa koronom, sve smo to pre. Neke stvari čak i odradili, imali smo recimo uskrsnu online izložbu šaranih jaja, to smo uspjeli odraditi. Još u vrijeme korone radili smo pričanje mi priču, jedno dvije sesije, međutim trebalo se još 2-3 biti, ali evo, mi smo mogli. I dakle, tako eto, vrtili smo se još sa, bilo je druženje nek pjesnika, posjetili smo grob Anke Topće, mi poznato je da mi imamo i nagradu Anka Topće, živimo nagradu Anka Topće, prva pjesnikinja u BiH. Ali smo uskraćeni bili za ovakva događanja. Za članove Viteške podružnice Napretka slijedi ljetna stanka. Ponovno će se okupiti početkom školske godine. A do tada se nadaju boljim danima i kako će u rujnu startati normalno s redovitim aktivnostima.